Lijepi vam pozdrav, poštovani gledatelji. U ove zimske dane najbolje se ugrijati uz zanimljive priče koje smo za vas pripremili i danas. Udobno se smjestite i pogledajte kratki pregled što vas sve očekuje u današnjoj emisiji. Čak niti 72 sata od povrata knjižnične građe drugom korisniku zbog dezinfekcije nije usporio rad knjižnice, niti umanjilo žeđ čitatelja za dobrim starim, ali i novim štivima. Prenosimo priču o radu gradske knjižnice i čitaonice u najneobičnijoj godini za poslovanje. Zašto je dobro više nego ikada vrijeme provoditi na otvorenom, baviti se fizičkom aktivnosti i kako i na koji način su uspjeli treneri biciklističkog kluba Sokol organizirati treninge u doba korona krize za one najmlađe? Otkriva nam sve to Tomislav Zadro, predsjednik Hrvatskog biciklističkog saveza. 1000 kuna 214 vukovarskih studenata primati će kroz 10 mjeseci. Ugovore o stipendijama jučer je najboljima u gradu na Dunavu uručio gradonačelnik Penava. Od 1.1. na sveopće veselje mnogih građana, naročito onih treće dobi, više nema petardi. Na koji način one utječu na naše krznene ljubimce, zna Lora Jukić, članica udruge Roko, koja nam je stigla u studio u ulozi glasnogovornice četveronožnih ljubimaca. Ostanite s nama i ugodno provedite popodne uz Tu oko nas. Na početku emisije selimo se u gradsku knjižnicu i čitaonicu Vinkovci, koja svjedoči uvijek pozitivnoj strani čitanja. Naime, u 2020. godini porastao je broj članova i broj pročitanih knjiga, a gradska knjižnica i čitaonica Vinkovci trenutačno broji preko 7000 članova. U svakom slučaju, u knjižnici se itekako mogu pohvaliti godinom iza sebe. Zaljubljenici u knjige znaju kako nije sve u slovima i sadržaju, već i u prepoznatljivom mirisu koji se širi iz nekog tiskanog dijela. Papirnata izdanja knjiga jesu možda, ali samo možda pomalo starinski način uživanja u pisanoj riječi, ali koliko god tehnologija napredovala, nikakvi tableti niti čitači neće moći zamijeniti miris koji je sastavni dio knjige. Jer koliko god bili opijeni sadržajem koji čitaju čitatelji, ali i uposlenici Vinkovačke knjižnice, jednako uživaju i u mirisu. Ja volim zaista taj miris knjige, knjigu držati u rukama, ali dolaze nove generacije koje sve više čitaju elektroničke knjige, čitaju na mobitelima, na uređajima za e-knjige. Ja sam svakako stajališta da čitati treba svakako pa u bilo kojem obliku. A Vinkovčani se mogu pohvaliti da su ljubitelji čitanja. Koronavirus, ostanak kod kuće, ograničenja u kretanju i sve ono što je pandemija donijela sa sobom, čini se da su nas još više privukli pisanoj riječi. Tako se i gradska knjižnica i čitaonica može pohvaliti kako bilježi veliku posjećenost u ovim nepovoljnim vremenima. Posebno do izražaja došla je aktivnost pod nazivom Dok se izoliram, nove svjetove otkrivam. Te smo ovom uslugom dostavljali knjige na kućni prag svima onima koji su izolirani i nalaze se u samoizolaciji. I to je bio zaista jedan iskorak i u knjižničarstvu i u knjižnicama. A za ljubljenicima u knjige protekle godine stigla je još jedna dobra vijest. Nema tog Vinkovčanina koji prolazi Zvonimirovom ulicom, a da neće baciti pogled na gradilište nove Vinkovačke gradske knjižnice i čitaonice. Naime, početkom protekle godine, nakon 30 godina, započeli su radovi na novoj zgradi na staroj lokaciji. Najveći događaj i prošle godine knjižnica proslavila 145 godina postojanja i ono što je grad Vinkovci poklonio je novu knjižnicu, odnosno početak izgradnje te nove moderne zgradne knjižnice. Bit će to velebno izdanje na 4500 kvadratnih metara, gdje će se moći provoditi svi programi i aktivnosti u daleko boljim uvjetima, a zaključak je jednostavan. Čita se više nego prije. Ostaje vjera kako će se taj trend održati i kada se poboljša epidemiološka situacija i kada se vratimo takozvanom starom normalnom načinu življenja. Thank you.
Iz knjižnice se selimo malo van, ali samo kroz priču, i to u priču o dva kotača. O rekreaciji, vježbanju i natjecanjima u doba pandemije razgovaramo s Tomislavom Zadrom. Dobar vam dan i dobro mi došli. Dobar dan i dobar dan vašim gledateljima. Evo ga, s obzirom da biciklizam zapravo nije, kao sport, nije epidemiološki riskantan, vi ste uspjeli nekako u cijeloj toj epidemiji i korona krizi uspjeli ste održati svoje treninge sa djecom. Pa da, upravo tako. Iako je to djelomično improvizacija, ali evo, kontinuitet smo ipak zadržali, budući da se zaista radi o sportu na otvorenom. A napose u ovom zimskom periodu smo uglavnom usmjereni na brdski biciklizam, mountain bike, gdje zapravo uopće ne dolazi do bliskog kontakta ili vožnje u zavjetrini, što je situacija sa cestovnim biciklizmom, tako da se prilično slobodno možemo voziti, naravno u manjim grupama, raspršeni po ovim našim slavonskim ravnicama, ali svakako možemo održati kontinuitet i zadržati nekakvu osnovnu razinu forme, rekli bi tako. Odmah u samom startu ste rekli da ste se prebacili na mountain bike, to jest brdski biciklizam u Slavoniji. Pa me sada zanima koje su to lokacije koje zapravo na kojima možete trenirati jednu takvu specifičnu zapravo disciplinu biciklizma. Da, naravno, brdski biciklizam bi trebao biti vezan uz brdo i jeste iskreno vezan uz brdo, no može se isto tako dobro voziti po ravnom. Uh-huh. A ono što mi možemo sa zadovoljstvom reći, ovaj naš park 109. brigade, uh-huh, iza Male Terezije, popularna lokacija, je sasvim dovoljan za održati formu tijekom zime. Znači, tu imamo ona mala brdašca, uspone, spusteve, što travnate, što šljunčane staze, i sasvim zadovoljava potrebe i rekreativne, a čak i natjecateljske sa ovim kraćim trenizima koji tijekom zime i tijekom ovog hladnog perioda onako ne mogu predugo trajati, za razliku od treninga na cesti koji po više sati u kontinuitetu traju. Ovdje je nekakvi sat, sat i pol maksimalno vožnje sasvim dovoljno. Ali naravno, tu su i ove naše ravne lenije, dakle sve podloge koje nisu asfalt su jako dobre i izuzetno zapravo korisne za sve brdske bicikliste. A kažem, brdski biciklizam je pogotovo pogodan za zimu, budući da su manje brzine i nije tako hladno. Iskreno, na cestovnom biciklizmu i kad je suho, na cestovnom biciklu i kad je suho, je izuzetno hladno pri ovim temperaturama. Zapravo, evo ga, vaši trenizi su na neki način nemilosrdni, jer zapravo vi trenirate neovisno o vremenskim uvjetima. Bila cića zima, djeca su vani i treniraju. Bilo pržili sunce, oni su isto tako vani. Koliko se zapravo sada u ovo vrijeme zime, ali i pandemije, razlikuju trenizi od nekakvih uobičajenih treninga koje ste imali narednih godina? Da, pa razlikuju se, moramo priznati da oni nisu onako kvalitetno strukturirani, i kažem, ne radi se o onim nekakvim grupnim treninzima koje smo imali inače. Dakle, radi se više o nestrukturiranim vožnjama, ali koje su opet dovoljno dobre da se održi neka razina forme. Nažalost, ove zime i nemamo trke, inače je sad sezona ciklokrosa, dakle discipline nešto između cestovnog i brdskog biciklizma, gdje ima i trčanja i nošenja biciklizma i podloga koje su i blatne i šljunčane i pješčane, zahtjevne. Dakle, nažalost, sad tih trka nema zbog pandemije, tako da formu jednostavno odgađamo za proljeće. Tako da i ovi sad trenizi su upravo tome prilagođeni, bez nekakve čvrste strukture, ali da se održi ta aerobna komponenta, a i da budu zabavni. Kako članovi, kako djeca zapravo reagiraju na ovaj jedan malo drugačiji način treninga? Znamo da je rekreacija zapravo jako važna i bitna. Koliko su oni zapravo zakinuti u cijeloj ovoj pandemiji? Pa iskreno, upravo taj nedostatak natjecanja, nedostatak utrka je ono što nam najviše manjka. I to je onaj nekakav najveći motivacijski faktor za djecu. Spremate ih, recimo, da ipak treniraju, ali nemaju gdje to pokazati. Tako da je to malo problem. Mi, kažem, se družimo i vozimo i nastavimo održati tu motivaciju na visokoj razini, ali već zaista duže jedno razdoblje nemamo tih trka koje su upravo onaj kik koji ih još tjera dalje i koji im daje volje za dalje i natjecanja i za dalje treninge i tako. Tako da nam to najviše manjka, a
Treninzi su i možda i draži, zato što nema baš toliko teških treninga, nego su malo ipak blaži s obzirom na uvjete, tako da onda zabave se u svakom slučaju. Evo ga, kad ste se dotakli natjecanja, znamo da biciklisti zapravo imaju nekakvu posebnu prehranu, zapravo i svi sportaši koji se bave, koji idu na natjecanja. Što je to specifično kod biciklizma? Što jedan pravi mali sportaš mora paziti u prehrani ili što treba možda više unositi u svoj organizam da bi postigao neke vrhunske rezultate? Da, pa kod biciklizma, već ozbiljnijih natjecanja, je naravno velika kalorijska potrošnja koju se mora nadoknaditi kvalitetnom ishranom. Dakle, osnova nekih dugih treninga bazira se na ugljikohidratima. Dakle, kvalitetnim ugljikohidratima koji nam daju neku dugotrajnu energiju za neka 3, 4 pa i 5 sati na biciklu. I upravo i ove najmlađe kategorije pokušavamo tako educirati da kvalitetnom i raznovrsnom prehranom zapravo imaju dobar oporavak da bi nakon tih svojih treninga, koji su za njihovu dobu ipak teški, prilagođeni njihovoj dobi, ali teški, imali kvalitetan oporavak i mogli primiti sljedeći trening i tako kontinuirano napredovati. No kažem, velika potrošnja ugljikohidrata, dakle, po mogućnosti integralni proizvodi, tjestenina, riža, su osnova energetska, plus naravno i bjelančevine i masti u određenom dijelu, one zdrave masti. Dakle, jedna balansirana sportska prehrana, ali kažem, ono što bi naravno svi trebali izbaciti, a pogotovo biciklisti, to su velike količine šećera, odnosno zapravo ne bi trebao postojati u jelovniku biciklista, jer inače u biciklizmu... To teško vjerojatno pada, pogotovo onima mlađima. Da, malima, da. I kažem, nije to tako striktno u mlađim kategorijama, ali što postaju stariji i ozbiljniji natjecatelji, to je sve više važno i upravo ta ishrana i oporavak i sve ono što je van treninga je jednako važno kao i sam trening. A u biciklizmu je sve relativno, budući da se računa relativna snaga, znači snaga po kilogramu težine. Znači poanta je biti što lakši, a što snažniji. Tako da tu višku kilograma i šećera nema mjesta. Biciklizam u Hrvatskoj. Imamo li mi dovoljno u Hrvatskoj, a i u Vinkovcima, dovoljno staza, dovoljno prilagođenih nekakvih prostora gdje zapravo djeca mogu i odrasli trenirati? Pa, iskreno ne. Jedna strana, recimo, tog biciklističkog cijelog pokreta je ovaj sportski dio, dakle natjecateljski biciklizam, gdje bi trebali imati određene objekte poput velodroma, dakle tih specifičnih ovalnih biciklističkih staza, koje su izuzetno dobra osnova i potpuno su, dakle, odvojene od prometa, sigurne. Takav objekat samo jedan postoji u Hrvatskoj, u Zagrebu, u Kranjčevićevoj ulici, nažalost, na stadionu Zagreba u Kranjčevićevoj. Uz nekoliko takvih kvalitetnih objekata bi mogli imati centre razvoja biciklizma i tu bi mogli već i najmlađe uključivati i stvoriti im osnovu natjecateljsku. S druge strane, ovaj rekreativni biciklizam koji je masovan u Hrvatskoj i raste sve više i na moju, svakako mi je drago zbog toga, za te rekreativne potrebe naravno postoji i veća potražnja za biciklističkim stazama, da bi ti rekreativci jednostavno bili izdvojeni iz prometa, da bi se osjećali sigurno i dobro. Budući da natjecatelji, iskreno, ozbiljni natjecatelji treniraju na cestama. Znači, i trke se odvijaju na cestama, ali naravno pod izoliranim, zatvorenim nekakvim uvjetima, sigurnim, ali treninzi su u uvjetima normalnog prometa. Znači, u svrhu treninga i rekreacije puno biciklističkih staza nedostaje. A kažem opet, za najmlađe natjecatelje najsigurniji su pravi biciklistički objekti, dakle velodromi, piste, gdje bi oni slobodno trenirali, poput atletičara na pisti. Vidjela sam, dosta je bilo po medijima, pogotovo bude tamo negdje oko jeseni, problematika zapravo biciklista koji idu u šume, gdje se stavljaju nemarni građani, stavljaju one sajle i zapravo dosta znaju biciklisti i stradati na taj način. Zašto im biciklisti smetaju? Kome to biciklisti smetaju i zašto? Imate li odgovor? Da. Pa iskreno ne. Na svu sreću mi se s tim nismo susretali u ovom našem širem području. Znam da je tih problema bilo i u Gorskom Kotaru i u Istri i čak na Medvednici u okolini Zagreba. Više su to, srećom u nesreći, bili nekakvi šiljci koji su bili namijenjeni da oštete, odnosno probuše gume biciklističke, pa nije bilo velikih ozljeda. Nažalost, u motosportu smo čuli da je bilo i tragičnih ozljeda upravo s tim sajlama koje ste spomenuli.
Ne znam, da li su to nekakvi ljudi koji ne vole inače ljude, ne vole sport, ne vidim razloga, tim više što se danas puno radi na tome, na markiranju posebno biciklističkih staza, posebno planinarskih staza, tako da tu jednostavno taj suživot biciklista i planinara koji nekad možda nije bio najsretniji je sada dobro riješen. Evo, govorim o primjeru Medvednice i Zagreba gdje je sad već puno markiranih staza i jednih i drugih, tako da jedni drugima sigurno ne smetaju. No, evo, nažalost, tih ekstremnih slučajeva ima. Nadamo se da ih neće biti. Nadamo se. Da. Koliko su zapravo šopovi trgovine sa biciklističkom opremom danas dobro opskrbljeni? Nalazite li na lako na dijelove i opremu? Pa mogu reći da je situacija u Hrvatskoj dosta dobra po tom pitanju, iako sad u ovoj korona krizi je jednostavno veća potražnja nego li ponuda. I često i biciklističke trgovine i uvoznici nailaze na problem da jednostavno ne mogu nabaviti ni dovoljnu količinu bicikala, ni dovoljnu količinu rezervnih dijelova. Nažalost, mi smo ipak mala zemlja i upravo u toj nestašici na svjetskom tržištu, budući da se te, naravno, planirane količine proizvodnje i bicikala i opreme planiraju nekoliko godina unaprijed, svjetsko tržište jednostavno ne može proizvesti puno više bicikala, odnosno ne može proizvesti dovoljno koliko zahtjeva u ovoj korona krizi. S jedne strane je to dobro, pošto se dobar dio ljudi ipak okrenuo nešto zdravijem životu i boravku u prirodi i šetanju i trčanju i biciklizmu. S druge strane, kažem, bude manjka i jednostavno danas je prilično teško nabaviti dobar kvalitetan bicikl u nekom razumnom roku. A što kažete na sve veći trend zapravo električnih bicikala? Jeste li pobornik dobrog starog pedaliranja ili nekako naginjete ovim možda modernim verzijama bicikla, to su danas ti električni bicikli? Pa evo, iskreno, upravo u početku tih električnih bicikala bio sam prilično nepovjerljiv, pa da ne kažem i protiv, i kao nekakav pobornik, naravno, ovog sportskog biciklizma, sam to smatrao nižom vrstom, odnosno ne pravim biciklizmom, ali nakon i osobnih iskustava i nakon što sam probao neke od tih električnih bicikala, pa i nekakvih trendova koji se pojavljaju već duže i u natjecateljskom biciklizmu, evo čak imamo i utrke električnih bicikala, mogu reći da je to zaista dobro. Većina tih električnih bicikala koji su namijenjeni vožnji po terenu, dakle brdski bicikli, su koncipirani tako da vam pomažu onoliko koliko vi sami želite, odnosno koliko vi snage proizvodite sami, oni vam toliko i pomažu. Koliko vi prestanete pedalirati, pomoći nema. Dakle, on vam služi samo da vam pomogne na onim najkritičnijim dijelovima i da tu vožnju koja bi možda sa normalnom fizičkom spremom trajala sat, dva, produži na 3-4 sata. Dakle, one teške uspone koji bi ljudi srednje fizičke spreme teško ili nikako savladali, to im električni bicikli omogućuju. Tako da je zapravo to dobar trend. Jednostavno, taj biciklizam je sad dostupniji puno većem krugu ljudi i te neke atraktivne biciklističke staze sad mogu savladati i rekreativci sa skromnom fizičkom spremom i uživati. Pa evo ga, biciklizam je zapravo, osim što je ekološki, ne proizvodi nikakva oštećenja za bilo koga, niti za planet, niti za ljude, životinje, bilo šta. Biciklizam je aktivnost kojom se mogu zapravo baviti svi. Od najranije dobi do ljudi treće životne dobi. Da. Slažem se i ja to uvijek ističem. Biciklizam je zaista aktivnost koja se može jako fino i precizno dozirati. Izuzetno je zdrav, budući da ne opterećuje ni zglobove, ni kompletan koštano-mišićni sustav. I možete ga voziti na nekakvoj najnižoj rekreativnoj razini, malom brzinom, jednostavno razgledati prirodu i život, pa do nekakve visoke, da ne kažem, natjecateljske ili profesionalne razine. Sa nekim drugim sportovima to nije tako. Ja kažem, dobro je šetanje, dobro je brzo hodanje, dobro je trčanje, ali vi kad počnete trčati, vama puls već ode na 140. A bicikl možete voziti na pulsu 100 i na 120 i na 150, a najbolje voze i na pulsu 200. Hoću reći, biciklizam se jako fino može dozirati i uglavnom, osim, nažalost, padova, što u rekreativnom biciklizmu gotovo i da nije prisutno, nema ozljeda. U biciklizmu ozljeda nema. Nema profesionalnih ozljeda. Dakle, pad je jedini onaj rizik, a on je zapravo češći kod natjecatelja, kod rekreativaca čak i nije. I ono što je vrlo bitno, zapravo biciklizam u profesionalnom nekakvom smislu nije rezerviran samo za muški i jači spol. Vi u svom klubu imate i djevojčice, djevojke koje zapravo imaju već zavidne rezultate iza sebe.
Da, da. Moram reći da sam tu i nekakve svoje zablude od prije 20 godina jednostavno uspio eliminirati. Radom sa tim djevojčicama sam izuzetno zadovoljan i moram ih jako pohvaliti. U nekim stvarima su zaista i bolje od dečkiju. Uporne su, izuzetno borbene, vrijedne. I da, biciklizam, ženski biciklizam i na svjetskoj razini izuzetno raste. Prije bio uglavnom isključivo muški sport. Brdski biciklizam je nekako prije osvojio žensku publiku, tako da se dosta djevojaka i kod nas u Hrvatskoj više bavilo brdskim biciklizmom. Sad je to situacija s cestovnim biciklizmom i svjetska biciklistička organizacija UCI jako puno ulaže u svjetski ženski biciklizam. I čak i po primanjima su recimo svjetske profesionalne biciklistice izjednačili sa biciklistima. Znači bore se za ravnopravnost. Sve više djevojaka i žena koje se tim bave. I mislim da je to dobro, zapravo su žene predisponirane za te sportove izdržljivosti. Uh-huh. Tako da uopće nema prepreka da se njim bave. Normalno treba puno rada, puno upornosti, naravno, i malo hrabrosti, malo odlučnosti, ali to sve žene imaju, tako da to nije problem. Nekakvi planovi za 2021. godinu, što vam je u planu, kako dalje? Čekate li popuštanje mjera, nastavljate možda nekim svojim ili trećim putem, kako? Pa da, jednostavno čekamo popuštanje mjera, planiramo normalno natjecateljsku sezonu, isto tako mogu reći na razini Biciklističkog saveza Hrvatske. Nadamo se normalnoj sezoni. Evo, u 2020. smo uspjeli nekako zaokružiti upravo onaj vremensko razdoblje između dvije pandemije. Smo uspjeli većinu utrka održati, u nekoliko mjeseci zgusnuti te osnovne utrke i sva državna prvenstva. Nadamo se da će ova 2021. biti bolja i da će se moći pa recimo od negdje 3. ili 4. mjeseca biciklističke utrke održavati normalnim tijekom i da će trajati gotovo do kraja godine, kako inače biciklistička sezona traje od ožujka pa do kraja listopada. Vjerujemo da će to biti tako, a ako ne, prilagodit ćemo se. Hvala vam puno na gostovanju. Želimo vam puno uspjeha i još puno staza i kilometara na svojim kotačima. Hvala i vama i naravno pozdrav vašim gledateljima i naravno koristim ovu priliku da ih sve skupa pozovem. Tako je. Da voze bicikle, sigurno je, zdravo je, dobro je i ove niske temperature nisu nikako prepreka uz dobru odjeću i dobru opremu. Mogu zaista uživati. Ako ne, šetat, trčat, trčkarat, ali boravit na zraku što više i svi ćemo biti zdraviji i oduprijeti se ovoj pandemiji. Tako je. Evo ga, kao što ste mogli čuti, dragi gledatelji, bicikl je najjeftinije prijevozno sredstvo koje postoji, a uz tek minimalna ulaganja možete imati izvrsnog ljubimca na dva kotača koje će vam služiti cijeli život. A nakon ove pozitivne priče nastavljamo u takvom tonu. Naime, grad Vukovar je i ove godine dodijelio stipendije studentima i učenicima s prebivalištem na području grada Vukovara. Ugovori o stipendiranju potpisani su u dvorani rodne kuće Lavoslava Ružičke, a uz studente potpisivanju su i ove godine nazočili srednjoškolci. Koliko je takvih vrijednih studenata i tko im je ugovore podijelio, zna naša Tatjana Markić. Kristina Kovačić uspješna je vukovarska studentica 5. godine psihologije. Studira na Hrvatskom katoličkom sveučilištu u Zagrebu. Jedna je od 214 vukovarskih stipendista. Kako je u našoj županiji psiholog jedno od deficitarnih zanimanja, tako je iznos stipendije nešto veći, 1000 kuna. Meni osobno to puno znači, pogotovo sad trenutno jer se ne može baš toliko naći studentskih poslova, pa je vrlo važno da studenti iskoriste stipendiju koliko mogu. Imati svoj novac u džepu, govori Kristina, uvelike rasterećuje i obiteljski budžet, a tada je lakše raditi i planove za budućnost. Moje ambicije su da ostanem ovdje u Vukovaru ili barem u Hrvatskoj, ako već u Vukovaru ne bude bilo moguće, ali toplo preporučam svima našim mladima i studentima i učenicima da ostanu koliko god to mogu. A u Vukovaru planira ostati i Filip. Upisao je prvu godinu na Građevinskom fakultetu u Osijeku i na radost roditelja plan mu je nastaviti obiteljsku tradiciju. Jako mi je drago što sam odlučio slijediti njihove put, znači građevine, i što ću završiti to. S obzirom da studentski život za studente koji se ne obrazuju u svome gradu nije financijski lako razdoblje, novčana potpora itekako dobro dođe. A dobro će doći i Mateju, koji je na završnoj godini za medicinskog tehničara opće njege, kojemu je plan nastaviti svoje obrazovanje na studiju sestrinstva. Naravno da mi znači stipendija, definitivno pomaže
kućnom budžetu. U proračunu grada Vukovara za isplatu stipendija osigurano je 1.600.000 kuna. Iz grada su posebno ponosni što je u odnosu na proteklu akademsku godinu 50 studenata više kojima je stipendija dodijeljena. 80 studenata dobit će po 1.000 kuna stipendije za deficitarna zanimanja, 93 studenta ostalih zvanja po 500 kuna, a 41 stipendija uložiti će se za učenike srednjih škola, prve i viših godina za deficitarna zanimanja, a iznos te stipendije je 400 kuna. U toj brojci je 41 zapravo učenik deficitarnih zanimanja srednje škole, sve ostalo su znači studenti, od kojih je njih 80 ide po najvišim stipendijama od 1.000 kuna kroz 10 mjesečnih rata. Važna sredstva su i sredstva sponzora. Ove godine u sponzorsku kasicu prikupljeno je 276.500 kuna. Ono što je ključno je zapravo da grad Vukovar u suradnji naravno i sa gradovima, sponzorima koji sudjeluju sa nama u ovom programu iz godine u godinu zapravo pruža sigurnost studiranja studentima i učenicima s područja grada Vukovara. Na taj način se ulaže u perspektivu grada i nadaju se na temelju uspješnih ishoda studiranja da će ti studenti doći nazad u Vukovar kako bi se ovdje zaposlili, započeli svoje profesionalne karijere, ali i osnovali svoje obitelji. Optimističan je Penava. Mnogi građana na izvanrednoj sjednici Hrvatskog sabora 18. prosinca 2020. godine izglasan je i konačni prijedlog zakona o eksplozivnim tvarima te proizvodnji i prometu oružja. Do promjene zakona došlo je radi zaštite života i zdravlja osoba mlađih od 18 godina, odnosno djece, koje su najčešće ozlijeđene od tih sredstava. Zakon je donesen jednoglasno, 127 glasova bilo je za, a zakon je stupio na snagu 2. siječnja 2021. godine. Što zakonu misle građani Vinkovaca, a što prijatelji životinja, saznajte u prilogu. 2. siječnja 2021. ulazi u povijest kao datum kada je stupila na snagu zakonska zabrana petardi, za koju su se proteklih 8 godina zalagali prijatelji životinja kao i mnoge druge udruge, ali i većinska javnost. Ova godina je samim time počela pozitivno, a prijatelji životinja vjeruju da će mnogi s manje straha i većom sigurnosti dočekati i njezin kraj. Odlično, to mi je baš drago čuti radi sigurnosti djece, životinja i svih nas. Što vi mislite o petardama? Pa smatram da nije primjereno i da je to trebalo davno prije zabraniti, a valjda će sad biti bolje. Grozno, protiv toga sam. Treba to zabraniti čim prije i držati se toga. Ja sam protiv toga, eto. Ne unijete petard uopće. Bože, sad ću neku večer, su me probudili u 12 sati, pa to je pretjerano. Je. Prijatelji životinja ističu da je ova odluka značajna za Hrvatsku, za sve njezine građane kao i za sve životinje. Vjeruju da je ovo samo prvi korak da se zakon o eksplozivnim tvarima u potpunosti ispravi u smjeru potpunog ograničenja uporabe pirotehnike koja je opasna kada se nađe u rukama građana, što pokazuju i nove brojne ozljede djece, odraslih i životinja. Nije samo evo ga da životinje loše reagiraju, nego zapravo se svake godine događa da ljudi stradaju. Da, naravno što djeca. A za djecu je to opasno, a oni to uživaju u tome. A jeste li vi bacali petarde kad ste bili mlađi? Iskreno da ti kažem, nisam. Nisam, stvarno nisam. Nisam, nikada to u sebi. Ja sam uvijek bojao. Bože, sad čuješ. Straši se i dijete i pas, tako da nije ugodno, a pogotovo sad ni nama nakon ovog potresa i mi odrasli se prestrašimo, tako da podržavam zabranu. Osim zagađenja okoliša i onečišćenja zraka, petarde i ostala pirotehnička sredstva ne samo da štete kućnim ljubimcima od koje mnoge i teže stradaju, već petarde i vatrometi smrtno ugrožavaju divlje životinje, naročito ptice. Ja kažem da ne treba davati petarde djeci jer eto samo mogu doći do nekih ozljeda. Zabranio petarde i u pucanju i svega.
Svi nekako, evo ga, sad idemo kroz grad. Tu pirotehniku bi skoro uništio, totalno. Evo, to je moje mišljenje. Zapravo sad idemo kroz grad i pitamo malo ljude u vezi petardaje, svi imaju negativno mišljenje, a zapravo već desetak dana čujemo ih konstantno da i dalje pucaju. A dobro, ima svakaki ljudi, tu ne možemo ništa utjecati. Ko ima si unuka, ja pošto imam unučad, onda znam kako je to, šta bi desilo se. Protiv toga sam. Iz udruge Prijatelji životinja mole građane koji posjeduju petarde da ih predaju MUP-u ili vrate u trgovine gdje su ih kupili. S obzirom na to da je 2. siječnja 2021. stupila na snagu zakonska zabrana prodaje i uporaba petardi kategorija F2 i F3. Evo ga, dragi gledatelji, kao što ste mogli čuti, 2. siječnja stupio je na snagu taj zakon o zabrani petarda, a mi imamo na telefonu Loru Jukić, članice udruge Roko iz Vinkovaca. Lora, molim. Jeste li na vezi? Jeste? Jesam tu. Odlično, dobro mi došli. Hvala vam. Evo, odmah na početku udruga Roko se ispričava što nije mogla doći, ali zbilja nam je iskrsno veliki problem, pa zato evo, nismo fizički prisutni tu. Nema problema, evo ga, evo, proći ćemo mi sve te teme i telefonski, nema nikakvih problema. Recite, evo ga, na samom početku pustili smo sada upravo prilog o petardama. Naime, i vi ste, pretpostavljam, upoznati sa tim novim zakonom od 2. siječnja zapravo stupio na snagu zabrana petardi. Pozdravljate li taj zakon? Pa naravno, znači taj zakon i cijela kampanja protiv petardi i pirotehničkih sredstava traje već 8 godina i znači to je baš dugotrajan proces bio i dugo se čekalo na njega, ali kad je došao mi smo stvarno jako sretni zbog uspjeha Prijatelja životinja i što su oni to u konačnici uspjeli izglasati i zabraniti. Mala ste udruga, djelujete na području čitave zapravo Vukovarsko-srijemske županije. Neumorno i nesebično brinete zapravo o koliko životinja? Joj, to je baš teško pitanje. Ne znamo. Imamo oko 90 pasa, isto tako nekako maca, iako maca smo više prestali brojati. Ne znam, jako puno životinja imamo na skrbi. A koliko je vas? Samo da dočaramo zapravo gledateljima koliki je to omjer vas i životinja o kojima brinete. Znači, 5 volonterki, znači na cijelu Vukovarsko-srijemsku županiju. Koji su, zapravo samo da uputimo malo gledatelje, zapravo vi ne funkcionirate na način da imate azil, da imate nekakav prostor u kojem brinete o tim životinjama. Vi zapravo svoje vlastite domove, kada se pronađe nekakva ozlijeđena životinja ili životinja na ulici, vi zapravo svoje tople domove i svoj nekakav komfor stavljate sa strane kako bi tim životinjama pružili barem malo topline i ljubavi. Jesam li u pravu? Jeste u pravu. Znači, udruga Roko nema svoj azil, sjedište, sklonište, već sve te životinje su uglavnom po našim domovima. Imamo nekoliko plaćenih smještaja, ali naspram brojke, znači koje mi smještamo u naše domove, naše kuće i stanove, znači ti su plaćeni smještaji su zapravo zanemarivi. Isto tako se odmah da se nadovežem za zabranu petardi, znači ono što je nama dobro i što nam je odlično i zbog čega podržavamo taj zakon je zapravo činjenica kako je jako teško pripremiti veliki broj životinja na pucnjeve. Velika skloništa, azili, oni već imaju program pripreme svojih životinja. Ne znam, ljudi koji su vam bili u prilogu su rekli da im je teško i brinuti o svojoj jednoj životinji, a sad možete misliti kad ih imate 15, 20, 30, znači njih je jednostavno nemoguće sve ukupiti, nemoguće im je sve osigurati humane uvjete i nemoguće ih je zapravo sve zaštititi od tih stravičnih pucnjeva. Da, zaista evo ga i djeca i stariji ljudi, a i na kraju krajeva životinje baš jako loše reagiraju na te petarde, tako da evo ga svi pozdravljamo zapravo taj novi zakon. Vidjet ćemo koliko će se on zapravo kasnije provoditi na licu mjesta. Vidjet ćemo to sljedeće godine negdje opet oko Božića i Nove godine.
No, međutim, osim evo ga problemi koji su, na koje ste nailazili, to su bili taj zakon o petardama s kojim ste se borili, evo ga i sami ste rekli, 8 godina i vi i sve ostale udruge prijatelja životinja. Koji su još problemi na koji nailazite? Osim, evo ga, pretpostavljam, financiranje. Pa dobro, da. Skoro pa svaka udruga ima te probleme financiranja i pokrivanja troškova, ali generalno najveći problem cijele naše udruge, zapravo cijele Vukovarsko-srijemske županije, je ta problematika napuštanja životinja. Uh-huh. Znači, mi smo jedni od vodećih u Republici Hrvatskoj po broju napuštenih životinja i zapravo po nekontroliranom razmnožavanju životinja i uvjeta u kojima se životinje drže. Ne znam, sad je izašle su jako ružne i šokantne scene, znači kako životinje žive u potresom pogođenim uh-huh. područjima, ali recimo i naša županija nije daleko od tih uvjeta. Pa mislite li problem? Mislite li točno možda na držanje pasa na lancima, što još uvijek nekako i dalje možemo susresti na ovom području, a zapravo je to poprilično nehumano za životinju? Tako je. Tako je, čak je i to zakonom regulirano, imaju jasne odredbe gdje se i kako smije držati, koliko metara lanca i zapravo da se ne smije držati na lancu, da. Ali recimo taj zakon se dosta slabo i tromo provodi i jako puno zapravo životinja za koje se čak niti ne znaju u kakvim uvjetima žive. Neću vas uopće pitati na što ste sve zapravo nailazili u ovoj borbi sa na neki način vjetrenjačama, jer zapravo svakodnevno vam dolaze novi upiti za životinje i novi slučajevi koji je jedan gori od goreg. Jedan, evo ga osobno, slučaj koji mene, a i većinu Hrvatske dotakao, jer je zapravo taj pas bio po medijima. Radi se o vašem psu Peletu, to jest vašem štićeniku. Pele je zapravo pas koji je pronađen u kanalu sa prostreljenim ranama i bez nogu. Tako idemo nešto više o tom slučaju. On je zapravo postao nekakav simbol borbe za život. Većina ljudi bi reagirala kad bi naišla na takvog psa, vjerojatno bi ga uspavali. Vi to niste napravili. U biti mi smo dobili savjete s raznih strana, znači da njegova kvaliteta života nikada neće biti dobra i da je najhumanije za njega da ga se uspava. U tom trenutku ne znam, ne vjerujem da bi ga iko mogao uspavati, da je doživio to, da ga je došao, vidio i vidio zapravo tu njegovu, sav taj život njegovu, njegovim očima i svu tu želju za životom. I mi smo onda odlučili da mu probati dalje, idemo vidjeti što možemo, kako možemo, kod koga možemo. Uspjeli smo naći veterinara koji ga je operirao. Znači, jedna noga mu je u potpunosti visoko amputirana, dok je od druge pokušali su napraviti zamjensku neku šapu. Izvedena je, znači, plastična operacija. I ako sad to sve dobro sraste, zapravo Pele će moći živjeti bez ikakvog pomagala. Uh-huh. A to što ste rekli da je simbol, zbilja je simbol i nekako samo je... Samo ću se kratko, evo ga, taman smo pustili u eter njegovu fotografiju na početku kad je on došao tek u ambulantu. Zapravo tu se može vidjeti koliko je taj pas, to jadno biće, zapravo bilo zlostavljano na neki način i ostavljeno tako sam. Vi ste, evo ga, ga uzeli pod svoje, ponudili mu topal dom, krov nad glavom, maženje, ljubav, najbolju hranu i zaista, evo ga, ta priča, evo ja se i sada ježim, nema koga nije dotaknula. Je, on je baš, ne znam, evo ta slika što ste, znači je taj prvi dan da ne vidite noge, da ne vidite stanje u kojem on, vi biste rekli da on zdrav pas. I onda te kad spustite pogled, shvatite da što je on zapravo prošao u životu. I ono što mene najviše boli, što se nikad nije za njega nitko javio. Mislim, on je ima pas godinu i pol dana. Godinu i pol dana je kod nekog živio, kod nekog je bio. Nije, ne znam, što mi znamo reći, pao s Marsa i da se odjednom stvorio kod nas, na našem području. Ali evo... Evo ga, postao je simbol. Nije dovoljno volio. Postao, evo, naše barem sada dijelić ljubavi za čime zapravo svako živo biće teži u svom životu. Vi ste to pružili. Pružate ljubav i zapravo brigu mnogim, mnogim životinjama. A ono što je vrlo važno spomenuti zapravo i na što treba zapravo apelirati i konstantno educirati građane je i kastracija.
koja je izrazito bitna i važna, pogotovo za ulične mačke i pse. Ne samo da evo ga, kastracija spašava živote, nego se zapravo ispričavaju neželjena legla i bolesti i daljne nesretne slučajevi. Evo ga, pustili smo upravo sada isto u eter. Imali ste sa jednom veterinarskom stanicom suradnju zapravo oko te kastracije. I nekako ste kroz za osobe slabijeg imovinskog stanja njima ste ponudili nekakve besplatne kastracije. Tako. Koliko se građana zapravo uključilo u cijelu tu priču? Koliko su građani zapravo educirani koliko je kastracija zapravo bitna? Pa mi na svojim stranicama i na svim druženjima u kojima budemo pozvani, ne znam, u dječje vrtiće, škole, mi uvijek nastojimo ljude educirati o kastraciji. Znači, kod nas još i dalje vlada neko staromodno mišljenje da je kastracija nehumana, da je to nepotrebno, ali recimo pokušavamo ljudima to približiti kroz stvarna iskustva, kroz stvarne, realne slike koliko se zapravo napuštene životinje pate i koliko se smrti događa, jer jednostavno se ne izvede taj danas rutinski zahvat. A taj projekt što smo imali, imat ćemo još jedan projekt pa ćemo vam na vrijeme javiti. Zapravo smo kastrirali 100 maca i u jako brzom vremenskom roku i jako brzo vremenskom, ono, zbilja je brzo potrošen taj novac. Išli smo na građane sa slabim socijalno-ekonomskim stanjem jer smo im svjesni da to košta i da to i da se zapravo ne može svaki građanin, nažalost, na našem području priuštiti kastraciju. Pa smo išli na taj način pogurati njih. Imate li možda podatak koliko jedna mačka za svog života, ukoliko nije kastrirana, i koliko može donijeti mačića na svijet? Joj, sad me nemojte uhvatiti baš za točnu brojku, ali imaju simbolične slike da jedna maca tokom 7 godina sa svim svojim potomcima donese oko 420.000 mačića. Znači, toliko puno, samo jedna mačka nekastrirana može napraviti neželjenog potomstva u 7 koji će na kraju onda završiti zapravo period. I koji će na kraju, nažalost, završiti onda na skrbi udruga poput vas, jer ćete vi na kraju opet morati zapravo brinuti, spašavati i liječiti te životinje. 42.000, znači jedna mačka, njezino leglo može donijeti evo ga u toku života. To je zaista ogromna brojka. Skrbi udruga ako bude imala sreća. Puno njih nema i sreće i umru u najvećim patnjama na ulici. Tako da, eto. Ono što, evo ga još samo kratko, ono što vam zapravo i najviše treba u ovom trenucima, osim evo ga financijskih sredstava, su možda i te čuvalice. Tako je. Ljudi, žene, muškarci koji bi evo ga ustupili možda svoje domove za vrijeme liječenja životinja ili do udomljenja. Tako je. U biti, bitno nam je samo znači da su ljudi pouzdani i da zbilja žele i mogu prečuvati u sigurnim uvjetima životinju. Ono što udruga znači osigurava, mi njima svakoj privremenoj čuvalici pokrijemo apsolutno sve troškove, čak i troškove prijevoza životinje, hranu, posude, ležaj, smještaj, deke, sve. Znači na njima je samo da ponude neko sigurno utočište dok se životinja ne udomi. Znači ništa strašno, a žao mi je što se jako malo građana odaziva na taj naš apel. Lora, svu sreću svijeta vam želimo. U 2021. godini vam želim da se sve životinje uspiju udomiti u sretne i u sretne domove pune ljubavi. Hvala vam na gostovanju. Hvala što ste se odazvali. Evo ga, barem te. Hvala. Evo, i udruga Roko također vama svima želi sve najljepše. Hvala. Evo ga, dragi gledatelji, kao što ste čuli, svi ljubitelji životinja možete se slobodno javiti udruzi Roko. Imaju svoje sve društvene mreže, tako da im se slobodno javite tamo ako želite i možete pomoći na bilo kakav način, što u donaciji hrane, što novčanim donacijama, što ustupanje svoga toploga doma za ta mala bića koja zapravo traže samo ljubav i pažnju. A sada, dragi gledatelji, idemo pogledati što nas sve čeka u središnjoj informativnoj emisiji u 19 sati.
Područje Banovine danas je pogodio potres epicentrom 17 km zapadno od Petrinje, magnitude 4,1 prema Richteru. Hrvatska obilježila 29. obljetnicu međunarodnog priznanja Hrvatske i 23. obljetnicu mirne reintegracije Hrvatskog Podunavlja. U Vukovaru predstavljena knjiga Zajednice povratnika Hrvatske. Polaganjem vijenaca na memorijalnom groblju žrtava iz Domovinskog rata predstavnici grada Vukovara obilježili su dvije važne obljetnice. Unatoč povoljnijoj epidemiološkoj situaciji u Hrvatskoj, aktualne mjere protiv širenja koronavirusa neće se mijenjati do 31. siječnja, objavio danas na konferenciji za novinare Nacionalni stožer civilne zaštite. Učenici i nastavnici osnovne škole Vladimir Nazor u Vinkovcima od ponedjeljka kreću u energetski obnovljenu zgradu škole. Druga je to osnovna škola u gradu koja će povećati energetsku učinkovitost zgrade školske ustanove. Hvala vam, dragi gledatelji, što ste bili danas s nama. Družimo se i sljedeći tjedan sa novim zanimljivim pričama i još zanimljivim gostima. Ostanite svakako uz program Vinkovačke plave televizije i doviđenja do sljedećeg tjedna.